siguran sam. Sanjala sam da sam bijeli golub. Stazama vječne samoće sakupljam mrvica praznine i jedem zrnca tišine. Ispunjena nadom da će mi se nebo smilovati i poslati snop vjere i hrabrosti. Zrno utjehe. Sladunjeve riječi izrečene stihom, vizija na vjetru nastala. Zrnca neiskrenosti, zrnca nade, golgota uskomišanih misli. Zrnje nošeno vjetrom izaziva halucinacije. Bunilo ranjene ptice u bolnoj čežnji za zrnom utjehe. Poljubi me. Poljubi me Daško Mlahora, što luta bescjenjno svijetom. Poljubi me pogledom svojim, koji razderan čežnjom bježi u noć. Poljubi me. Poljubi me dodirom lažnih nada, uronjenih u tišinu skrušene boli. Bio je to ciklus Nebo iznad neba, Katice Petreković, Djevojačko Blažević. Rođena u Slavoniji, Komletincima, općina Vinkovci. Njeno druženje sa stihovima počelo je u ranim razredima osnovne škole, nastavilo se u srednjoj školi i pratio tako cijeli život. Osim pjesama piše i igrokaze koji su izvođeni u vrtiću Petar Panu iz Vodnjana i osnovnoj školi u Vodnjanu. Članice također, sve su članice Literarne udruge Cvita, od samog osnivanja 2004. godine. Pjesme su je objavljene u zajedničoj zbirci Raznobojni cvjetovi 2005. godine u Literarnom udruzi Cvitak i u veršima na Šterni 2009. znači prošle godine, Noćana nostalgijom i sjetom. Pjesme neumorno propitkuju svrhovito spjeva, zašto pisati, uvijek se pitamo, koliki pišu i opet pišemo i uvijek imamo potrebu da taj nerv duše iskažemo kroz pjesmu. I nada koju spominjem i koja se pretače i prelijeva preko njenih stihova su zapravo jedno plavetnilo, jedan obasja izbilje tom svjetlošću. Tako da ona kaže čak da je i tama plava.